Gradska organizacija BPS Gračanica bila je domaćin posjete predsjednika BPS-a BiH Sefera Halilovića i predsjednika regionalne organizacije BPS-a Sjeveroistočna Bosna Agana Delibajrića. Okupljanje je upriličeno na centralnom spomen obilježju šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava odbrambenog rata 92-95. Delegacija BPS-a je položila cvijeće na spomen obilježje, a potom su se prisutnima obratili Agan Delibajrić, predsjednik regionalne organizacije BPS-a Sjeveroistočna Bosna i predsjednik BPS-a BiH Sefer Halilović. Jer najgora stvar koja nam se može desiti jeste da nam građani ostane u kući i da ne izlaze. I druga moja poruka građanima jeste da se pridržavaju epidemioloških mjera, jer nama je najvažnije sačuvati živote ljudi, a sve ostale probleme koje imamo, nadamo se da ćemo našim vijećnicima i našim ukupnim angažovanjem da ćemo popravljati stanje i da pokušamo zaustaviti mlade da ne idu van Bosne i Hercegovine. Niko od nas nema više prava na ovu BiH, na njena obilježja. Mi smo za ovu državu ginuli, krvarili, davali dijelove tijela. Mi se nećemo nikada predati i prestati da branimo Bosnu i Hercegovinu za kakvu smo se borili, kazao je predsjednik BPS-a u Gračanici i nosilac liste za gradsko vijeće Muhibija Aljić. Mi smo za ovaj grad i za ovu državu, znači, iznojili, ignojili i krvarili. I mi jedini imamo pravo na to. Znači, nismo stupili ni pelja od one obaveze koju smo mi stekli, koju čini. BPS u Gračanici nema kandidata za gradonačelnika i koga će podržati ostavljeno je da odluče lokalne organizacije. U Gračanici je BPS po svemu sudeći odlučio.